Znači, igre su dobivane u 6. mjesecu 2013. godine. Sastavni dio naše kandidature zapravo bile su uključivanje i studenata sa zdravstvenim poteškoćama u Europske sveučilišne igre. Znači, zapravo začudilo u tim pripremama, jer dok smo pripremili, ajmo reći, taj bidding book, knjigu kandidature sa svim elementima, vrlo ozbiljno smo pristupili tom poslu. Taj sam proces pripremljenja te knjige kandidature i finalne prezentacije trajao gotovo 6 mjeseci. Primijetili smo da zapravo u tim studentskim sportskim igrama nigdje nisu uključeni studenti s posebnim potrebama. I to smo smatrali da nije dobro i da može biti jedna od stvari koje bi se trebalo u budućnosti integrirati, bez obzira da li mi dobili te igre ili ne. Tako da smo u našu kandidaturu to istaknuli kao važan element daljnjeg razvoja europskih sveučilišnih igara i to se potvrdilo kao dobra odluka. Ne samo time što smo mi dobili igre, jer ta knjiga kandidature ili proces kandidature uključivao je cijeli spektar nekakvih novina koje smo uključili, koje do sada nisu bile realizirane u kontekstu europskih sveučilišnih igara, nego su se potvrdili i tokom i u kontekstu ovog sporazuma koji je nedavno potpisan. Predsjednik Europske sveučilišne sportske asocijacije koji je bio u Zagrebu nekoliko puta, među ostalom i na promocijskoj svečanosti 27.3. a onda i na skupštini Europske sveučilišne igara koja se u Turskoj održala, potpisali su ovaj sporazum zajedno sa Europskim paraolimpijskim pokretom. Time se potvrđuje zapravo vizija prije svega organizacijskog tima Europske sveučilišne igara Zagreb i Rijeka 2016. da u skladu sa nekakvom vizijom razvoja tih igara i na europskoj razini.